Dragi gledaoci, dobar dan. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati sunčano vrijeme. Od posle podneva možemo očekivati kišu praćenu grmljavinom, koja neće značajnije snižavati dnevne temperature. Pad atmosferskog pritiska očekivan je u dijelovima istočne i centralne Bosne, tačnije kratkotrajne padavine očekuju se u Goraždu, Višegradu i Travniku. Temperatura će iznositi od 26. do 29. podjoka u Zvorniku. U prvom dijelu dana biće prilično svježe, te će vrijednosti zraka iznositi oko 14. podjoka. U Sembiri i Posavini i dalje sunčano i toplo, čini se da će obilnije padavine izostati, te će dominirati sunčani intervali. Dnevni maksimum očekivan je u Bijeljini 31 stepen, dok će hladnije biti u Doboju 27. Destabilizacija vremenskih prilika očekivana je na zapadu i sjeverozapadu. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 24 stepena do najviše 28 u Banja Luci i Prijedoru. Ovakve temperature zasigurno su ugodnije, a njihov dalji pad još uvijek neće uslijediti. Gotovo u cijeloj južnoj regiji također će biti prisutne popodnevne padavine, a gdjekad i grmljavinsko nevrijeme. U jutarnjim satima temperatura zraka iznosit će od 13. do 16. podjoka, a kako dan bude odmicao, iste će dostići do najviše 30 stepeni u Međugorju, dok će svježije biti u Gacku 20. Iduća dva dana na Jadranu je prognozirana destabilizacija vremenskih prilika koja će uzrokovati kišavito vrijeme, a vrijednosti zraka će stagnirati. U Srbiji će posvuda biti stabilne vremenske prilike, te će dominirati pretežno sunčano vrijeme. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu, u kojoj će srijeda biti kišavita, ali vrijednosti zraka su i dalje ugodne. Toliko vremenskim prilikama, hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.